Je, pa evo, stvarno sam ponosna još na svjetski dan juda i uopće što imam markicu sa svojim likom, to nemaju svi, ne, to je ono, rijetka stvar i stvarno sam preponosna na tako nešto. Kako ćeš se sad osjećati, znajući da će neko poslati pismo ili razglednicu i zalijepit će marku na kojoj si ti? Pa evo, ne znam, moram vidjeti tu markicu, nadam se da sam dobro ispala. A mislim, stvarno, ja bih volila da imam koji primjerak te markice za uspomenu i ništa, eto, stvarno sam preponosna. Stvarno, svojim uspjesima do sada mogu reći da sam popularizirala s brojem djece u klubu i na to ću ove korone sve mogu reći da je ostalo djece i da dolaze, tako da, eto, to je moj jedan od želja i ciljeva tijekom svoje sportske karijere da populiziram judo i da što više djece trenirati. Ja mislim da je najvažnije, odnosno judo da nas uči kad izgubiš i kad padneš, da se moraš digniti i dati protivniku ruku, nekom poštovanju. Ja mislim da sam sazrela puno ranije nego svi svoji vršnjaci nekako odlaziti na turnire, vidite, upoznate nove ljude, kulturu, a što se kada nema prijateljstva, disciplini, naravno, kao i svaki sport, radite, trudite se. Sad trenutno, evo, mislim da je moja sezona za ovu godinu gotova, stojim igra sam u Parizu, sam bila druga. Mislim da sam s time potvrdila broj 1 na svjetskoj rang ljestvici do kraja godine. To nam je bio cilj nakon osvajanja svjetskog zlata i, nažalost, 5. mjesta samo na olimpijskim igrama. Nama već do godine kreću 5. mjesec kvalifikacije za nove olimpijske igre u Parizu, tako da sad odrađujem bazične pripreme i krećem sa pripremama za sljedeću sezonu i za već Paris.